Hej, bok svima! Dobrodošli na lekciju iz gitare. Danas radimo tehniku desne ruke. Prošli put je to bio video iz lijeve ruke na gitari, kako poboljšati tehniku lijeve ruke, pa slobodno možete pogledati taj video, imate ga dolje u opisu i na ovom kanalu. Prije nego što krenemo sa videom, imate isto u opisu ovog videa stranicu imenom guitar-weddings.com gdje možete saznati sve o vjenčanju uz gitaru. Eto, imate videa, imate teksta, imate slike i ako mislite da bi to neko moglo biti zanimljivo, slobodno šerete i to isto. Ok, ajmo onda danas raditi tu desnu ruku. Prvenstveno ćemo početi sa trzalicom. Znači, obično ljude zanima kako dobiti malo veću brzinu desne ruke i izdržljivost, naravno točnost. To ćemo danas raditi sa jednom jednostavnom vježbicom. Ja ću uzeti jedan uređaj koji se zove metronom. Evo ga, ovaj tu. Može biti i metronom naravno na mobitelu, svejedno je, na smartfonu ili na laptopu. Ovaj tu je dosta glasan, pa ćemo njega koristiti. Evo, ovako, znači namjestit ćemo na početak na sporu brzinu na 60 beats per minute. Znači vidite, gore piše broj 60 i pokraj toga piše BPM. Znači to znači 60 otkucaja u 1 minuti. To je njegova sad brzina. Evo, nadam se da ga čujete dobro. Tako. Primite trzalicu ruke, možete ju primiti ovako. Stavite unutar palca i sa ovim tu prvom zglobom kaže prsta primite i držite ovako. Evo ga, nadam se da vidite. Da viri pod pravim kutom prema dolje. I prvo ćemo svirati prvu žicu. Evo ga. Na početak ćemo samo svirati udarce prema dolje, znači downstrokes se to zove na engleskom. I svirat ćemo točno na ovaj klik, točno na dobu. Kada svirate takve note, to se zovu četvrtinke. Znači ovo tu. Evo, vidite da pratim dobe, pratim udarac klika sinkronizirano. Probajte sa mnom. Evo. Samo pratite dobe koliko točnije možete. Znači četvrtinke. Možete probati na ostalim žicama, možete na druge probati. Na trećoj. Četvrtoj. Petoj. I šestoj naravno. Tako, znači koliko god želite možete, ne znam, svaku minutu svirati jednu žicu da ih dobro osjetite jer svaka žica ima drugačiju napetost. Pa je zgodno proći ih sve nekako ravnomjerno. I sada ovako, sada ćemo svirati duplo brže. Na ovih 60 BPM-a ćemo sad svirati osminke. Prvo ćemo ih svirati prema dolje. Znači osminke su dvije note na ovaj jedan klik, na jednu dobu. Zvuči ovako. Ili se mogu zvati ta, te, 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 ta, te. Razumijete? Znači, ovo su bile četvrtinke. Ta, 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 ta. Osminke su ta, te, ta, te, ta, te, ta, te. Duplo su brže.
E sad ovako, sad možete osminke svirati u dva smjera. Možete prvu osminku, ono što sam rekao, ta prema dolje svirati i ovu drugu te osminku prema gore odsvirati. To se zove alternate picking. Ovako. Ta, te, ta, te, ta, te, ta, te, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore. Probajte me pratiti ako možete. Ta, te, ta, te, ta, te, ta, te, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole, gore. Znači, dolje je točno na dobu, točno na klik, a gore je između klika, poslušajte. Prema dolje pratim udarac metronoma. Dole, gore. Probajte da vam je zvuk kada trznete prema dolje i prema gore otprilike isti. Znači da nije prema dolje preglasan, a prema gore pretih. Znači otprilike isto i naravno možete proći na svim žicama. Na drugoj, trećoj, četvrtoj, petoj, šestoj. I sada, malo ću ga stišati, zna biti iritantan dosta. Sada ćemo probati 16-tinke, znači to su još duplo brže note od osminka i sada moramo odsvirati na ovaj jedan klik. Četiri note sve ukupno. Eto, možda nećete uspjeti to iz prve danas, ali budete uporni kroz nekoliko dana, sjest će vam. Znači probajte naravno na ostalne žicama, ja ću opet upaliti metronom. On je bio na 60 BPM-a. Eto. Znači ovo su bile četvrtinke prema dolje, ta, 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 osminke su bile ta, te, ta, te, ta, te, ta, te, ili sve prema dolje, ta, te, ta, te, ta, te, sve jedno. E sad, 16-tinke. 16-tinke su 4 note na jednu dobu i slušajte kako to zvuči. Znači još puno brže nego osminke. I tu definitivno moramo koristiti ovaj alternate picking, znači moramo trzati dolje i gore jer ne možemo to toliko efektno dobiti samo prema dolje. Mislim u ovoj brzini još koliko toliko možemo, ali kasnije nećete moći. Znači koristite za 16-tinke dolje gore cijelo vreme. Alternate picking. Probajte me pratiti. Ako ne ide, nema veze. Prvi udarac gađa klik metronoma. Tafatefe, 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 tafatefe. Eto. I sada možemo napraviti jednu ko vježbicu gdje imamo četvrtinke, osminke i 16-tinke. Četvrtinke ćete svirati prema dolje, a osminke i 16-tinke izmjenično, dolje gore, alternate picking. Nastavljamo uz 60 BPM-a. Znači u prvom taktu, recimo ako bude dvodobni takt, ako ja se stavim ovdje tu broj 2, ako on broj do 2, prva, druga, 1, 2, onda možemo ovo napraviti. U ovom prvom taktu će biti četvrtinke, u drugom taktu će biti osminke i u trećem taktu će biti samo 16-tinke. Evo, demonstrirat ću. Ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta, fa, tefe. Evo, ste vidjeli? Znači prvi takt četvrtinke, drugi takt osminke, treći takt 16-tinke. Ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta. I opet ispočeka ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta. Probajte sa mnom. Ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta, fa, tefe, ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta, fa, tefe, ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta, fa, tefe, ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe, ta, fa, tefe. I naravno, ponavljam, opet prođite i ostale žice, znači ta, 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 te, ta, te, ta, fa, tefe,
tafa, tefe i tako do 6. E sada, ako vam je ovo malo zahtjevno, pogotovo 16-tinke, znači nemojte još ubrzavati, nemojte na metronomu ići brže. Još koji dan se držite na 60 i onda slobodno ubrzate. Pomalo, evo ja ću sad staviti na 70 BPM-a, pa ćete vidjeti koliko je brže. Možda sad ne zvuči toliko brže, ali osjetit ćete to kada ćete ići svirati. Pogledajte, ako istu vježbu sviram, onda idem ta, te, tafa, tefe, tafa, tefe, ta, te, tafa, tefe, tafa, tefe, tafa, tefe. Evo, ako ste probali, vidjeli ste da nije baš sad toliko lagano, malo je brže. I ajmo probati dalje, 80 ako možete. Evo, 80 BPM-a. Ta, te, tafa, tefe, tafa, tefe, ta, te, tafa, tefe, tafa, tefe, ta, te, tafa, tefe, tafa, tefe. Eto, znači to je bilo 80 BPM-a, naravno možemo ići dalje, no sad ćemo se malo zaustaviti i proći sve što smo provježbali. Znači, radili smo ovu vježbu četvrtinke, osminke i šesnaestinke iz razloga da možete kontrolirati ritam, jer kasnije je nama cilj da vi možete samo šesnaestinke svirati cijelo vrijeme. Evo, na primjer, ako ja upalim opet metronom i vratim ga natrag na 60 BPM, meni je cilj da ja mogu ovdje samo i šesnaestinke svirati. Tafa, tefe, tafa, neprekidno. I da to mogu svirati koliko god želim. Naprimjer, nekoliko minuta ako je potrebno. Znači to mora biti lagano i jednostavno. Naravno na ostalim žicama. E sad, naravno kad ubrzate, evo ja ću čak sad staviti skroz 90 BPM. Pa ćete vidjeti kako to zvuči. Recimo 110. Sve brže, brže. Znači tih 120 je već duplo brže od onoga od čeg smo krenuli smo 60 BPM-a. Znači vama mi je bio cilj, na primjer, da možete u idućih mjesec dana doći barem do negdje 80-90 BPM-a, točno u ritmu, barem minutu po svakoj žici. A ajmo reći da nam dugoročni cilj može biti, pa ne znam, evo nekih 150 BPM, 160, evo to je dosta brzo. Može naravno još brže 180, a ajmo reći da je na 160 već to dosta brže. Znači to vam je nekakav krajnji cilj, da možete svirati recimo nekakve pjesme ala... Na primjer, recimo. Do tih 160 BPM-a pa sigurno će vam trebati minimalno 6 mjeseci do godinu dana. Znači znam da je to malo razočaravajuće, ali eto, to je činjenica. Znači, ako svaki dan bar malo provježbate, barem 3, 4, 5, 10 minuta maksimalno ovu tu vježbu i na kraju svirate samo šesnaestinke, znači ne samo četvrtinke, osminke, nek da možete držati šesnaestinke na svakoj žici po bar minutu po žici. Svaki dan vidjet ćete kako ćete već za 2 tjedna moći za 10 BPM-a puno lakše. Eto, došli smo do kraja.
Hvala što ste pratili ovu lekciju do kraja. Nadam se da vas je ova lekcija inspirirala za vježbanje. I ako vas zanima, slobodno dolje u opisu videa kliknite na link podokagitarezagreb.com. Ovdje imate tečaj gitare u Zagrebu, imate individualnu nastavu, imate grupnu nastavu i upisi su kroz cijelu godinu. Pa eto, možete pogledati web stranicu, Facebook, Twitter, Instagram, sve te društvene mreže. I ako vam se svidi, slobodno se javite. Ništa, do iduće srijede, do idućeg videa, iduće lekcije s gitare. Vidimo se!